Dobar dan svima. Evo, mislio sam ovu vijest staviti ko fotografiju tamo u zajednicu, ali mislim da je suviše važna, a opet prolazi ispod pulta, što bi se reklo, u mainstream medijima i vjerojatno je malo koji primijetio da je to objavljeno. Pa mislim da će na ovaj način doći do puno većeg broja ljudi, zato sam izabrao da snimim video i da kažem par riječi o tome, a članak informacije ću vam ostaviti kao i uvijek u opisu ovog videa. O čemu se radi? Dakle, kao što sam već rekao više puta prije nekoliko tjedana ili mjeseci, da će krajem godine proizvođači bocki predavati zahtjeve za pelcovanje, za izradu, za odobrenje bocki za djecu od 6 mjeseci do 11 godina. Upravo se to počelo dešavati. Dakle, za sada samo jedan proizvođač bocki, neću mu navesti ime, možete pogledati u članku o kojem se proizvođaču radi, će kroz nekoliko dana, svečano je objavio pod navodnicima, najprije da kažem, da je završio ispitivanje i obznanio da će kroz par dana predati svu dokumentaciju na hitno odobrenje Američkoj agenciji za hranu i lijekove, što ne sumnjamo da neće biti odobrena pod hitnom postupku. I uz to u članku ćete moći pročitati da do kraja godine završava ispitivanje ta isti proizvođač bocki za djecu od 6 mjeseci do 5 godina i vjerojatno će isto pod hitnom postupku istoj agenciji predati tu dokumentaciju i bit će vjerojatno hitno odobren. Njihov plan, kako sam već odavno ranije rekao, je da u sljedećoj godini u prvom kvartalu, znači u razdoblju od 1. do 4. mjeseca, počinju primjenjivati taj svoj proizvod na toj populaciji i vjerojatno ćete prije toga, kako ste sami vjerojatno neki od vas, možda ne svi, primijetili u novinama, prije primjene i prije oblikovanja javnog mišljenja javnosti, da bi se to moglo bez otpora primijeniti, mainstream mediji onda će početi pisati najprije da je ova prva dobna skupina u većini slučajeva na ovom ili onom mjestu, da sad ne nabrajam, a onda će dogovoriti i za ovu drugu skupinu da je ugrožena i da se nalazi najviše po ovom ili onom mjestu, kako bi onda se kroz to oblikovalo javno mijenje, mišljenje javnosti, da oni ponude onda, oni kreiraju problem preko mainstream medija i ponude onda rješenje koje se u pozadini dolazi i svi oni koji, ne svi, već velika većina vjerojatno, nažalost, će zbog straha, bez otpora, taj proizvod i prihvatiti. Zašto ovo sve govorim? Dakle, želim s ovim kanalom i sa svojim radom pobuditi razmišljanje kod vas svih i potaknuti vas na akciju. Kakvu akciju? Eto, s jedne strane, kako god želite i mislite da je potrebna. S druge strane, svako malo dajem nekakvo rješenje i razmišljanje na koji način se može protiv ovog zla boriti, tako da treće ne postoji. Dakle, dajem vam mogućnost da sami kreirate akciju. Samo vas potičem na vrijeme informacijama šta dolazi i šta će se desiti. Kod nas neće možda u prvom kvartalu, ali do kraja godine vjerojatno će se pojaviti i na prostorima Hrvatske i država u okruženju i budite uvjereni da ukoliko se nastavi ovako bez ikakvog, sa ovom inertnošću i nezainteresiranošću prihvaćati sve novo normalne gluposti, da ćete onda do kraja godine čitati da nema niti u osnovnu školu, niti u vrtić bez potvrde o bockanju. Još uvijek imamo i snage i mogućnosti preokrenuti ovu situaciju u korist ljudi i za naše dobro, slobodu i za opstanak ljudske vrste, međutim, za to je potrebno činjenje i buđenje svakog pojedinca. Kako činjenje, kako god. Samo da nije promatranje, samo da nije čekanje, nego činjenje, znači, ovakva situacija i sve ovo što se dešava, na žalost ili na sreću ili kako god želite opisati, iziskuje radikalne poteze, radikalne mjere, ne grupe, nego pojedinca svakoga od nas, kako mene, tako vas, tako Janka, Marka, Lazara, Stefana,
Veronike i svih ljudi kogod želi biti zdrav, slobodan i imati mogućnost izbora. Eto, toliko od mene za danas. Lijepo se pozdravljam, čujemo se, vidimo. Bok!